Učimo slova. Prvo slovo je slovo A. A kao avion. Ovo je slovo B. B kao bubamara. Ovo je slovo C. C kao cipele. Ovo je slovo Č. Č kao čekić. Ovo je slovo Ć. Ć kao ćurka. Ovo je slovo D. D kao dabar. Ovo je slovo Dž. Dž kao džak ili džaka. Ovo je slovo Đ. Đ kao đak. A ovo je slovo E. E kao ekser. Ovo je slovo F. F kao frula. Ovo je slovo G. G kao golub. Ovo je slovo H. H kao helikopter. A ovo je slovo I. I kao igla. Ovo je slovo J. J kao jabuka. Slovo K. K kao kuća. A ovo je slovo L. L kao lopta. Ovo je slovo Lj. Lj kao ljubičica. A ovo je slovo M kao makaze. Slovo N. N kao naočale. A ovo je slovo Nj. Nj kao njuška. Slovo O. O kao ograda. A ovo je slovo P. P kao prsti. Slovo R. R kao roda. Slovo S. S kao sir. Slovo Š. Š kao šipak. Slovo T. T kao truba. I slovo U. U kao upaljač. Slovo V. V kao vaza. Vaza za cvijeće. Slovo Z. Z kao zec. I slovo Ž. Ž kao žaba.